U novoj epizodi emisije za porodicu Roditeljski sastanak donosimo vam priču o školi životnih vještina u kojoj djeca uče ono što se obično ne uči u školama. Pogledajte šta znači biti pozitivan roditelj i kako to primijeniti u praksi. Najavljujemo i festival bajke za djecu i odrasle. Budite uz nas i ovu nedjelju.